treba. I gospodine ministre, još samo jedno kratko pitanje. Vezano, otac djevojčice Bajrić, sjećate se, mi smo bili u ministarstvu zajedno, prosvjeduje već danima, pokušava doznati istinu u tom slučaju. U kojoj je to fazi, gospodine ministre? Ja vjerujem da vi možete svjedočiti tome da sam osobno pokrenuo još jednom to pitanje putem Hrvatske liječničke komore. Došao je ponovno negativan odgovor. Ako nekog nešto žulja, ima pravo znati. Ako treba, kao ministar pokrenut ću međunarodnu arbitražu navedenog slučaja. Iako iz ustanove je rečeno da nema pogrešaka u postupanju iz Hrvatske liječničke komore. Da li je ovo vaša ponuda otvorena kao ministra roditeljima Šeherezade Bajrić? Pogledajte, tu smo, ja znam kako se roditelji osjećaju, svjedočite tome i sami, jer sam ih već jednom kao pomoćnik primio i želio napraviti taj iskorak i osobno kontaktirao Hrvatsku liječničku komoru sa nabolbom, sa zamolbom da evaluiraju taj slučaj, prema tome nikakvi problema. Hvala lijepa, gospodine ministre. Hvala.